Dobar večer, poštovani gledatelji. Znamo li što jedemo i jesmo li danas izloženi hormonima u mesu, pesticidima u voću i povrću više nego prije? Kakva je uopće kvaliteta namirnica koje nalazimo u hrvatskim trgovinama i imaju li Hrvati problem s pretilošću? Neke su od tema večerašnjeg Izdvojenog. U studiju pozdravljam Adrijanu Miletić-Gospić, magistru nutricionizma i rukovoditeljicu službe bolničke prehrane u Dječjoj bolnici Srebrnjak. Dobar večer, dobrodošli u Izdvojeno. Dobar večer, hvala na poziv. Evo za početak, jesmo li mi ono što jedemo kako se obično kaže? Sigurno je da ono što jedemo utječe na naše fizičko zdravlje, međutim možemo li reći da to utječe i na cjelokupno zdravlje, odnosno i na fizičko i na psihičko? Pa zasigurno da. Prehrana danas utječe i na fizičko zdravlje, a tako i na psihičko. Danas znamo da je nepravilna prehrana jedan od vodećih uzroka kardiovaskularnih bolesti koji su danas jedan od glavnih uzroka smrtnosti u razvijenim zemljama svijeta. I danas se upravo naglasak stavlja na prevenciji, a to su prvenstveno pravilna prehrana i tjelesna aktivnost kako bi se prevenirale navedene bolesti, odnosno kako bismo dulje živjeli. Kako pronaći, evo možda neki savjet odmah na početku za naše gledatelje, kako pronaći ravnotežu u prehrani da tjeskobno ne brinemo o unosu svakog zalogaja, svake kalorije, odnosno da ne radimo računicu o unosu i potrošnji kalorija? Pa hrana je naša osnovna životna potreba i hranom ne samo da trebamo zadovoljiti naše fiziološke potrebe, nego u hrani trebamo uživati. A naravno da ne možemo uživati ako stalno brojimo koliko smo čega pojeli. Naravno, bilo bi dobro da znamo otprilike koliko bi trebala biti veličina porcije pojedinih vrsta namirnica, odnosno kako bi trebao izgledati naš tanjur. Zato nam ne trebamo sa sobom nositi vage, niti se stalno računati koliko što ima kilokalorija. Uvijek imamo sa sobom alat koji nam može poslužiti za procjenu, a to je naš vlastiti dlan. Tako, recimo, veličina porcije mesa ili ribe, odnosno proteinskih namirnica, bi trebala biti onolika kolika je veličina našega dlana bez prstiju. To je stvari puno manje nego ono što mi stvarno jedemo. Onda veličina ugljikohidratnih priloga, recimo to su riža, tjestenina, krumpir, bi trebala biti onoliko koliko je naša stisnuta šaka. Dok je porcija povrća otprilike koliko nastane na dva ispružena dlana. Recimo, za orašaste plodove sjemenke to bi bilo onoliko koliko nastane u stisnutu šaku, to je znači 8 do 10 badema. Ako to pretočimo u nekakav zdravi tanjur bi trebalo izgledati tako da polovicu tanjura zauzima povrće, jednu četvrtinu proteinske namirnice, to su jaja, riba, sir, i jednu četvrtinu bi trebalo zauzimati ugljikohidratne namirnice. Kako biste danas ocijenili kvalitetu ponuđenih namirnica u Hrvatskoj? Jesmo li danas, rekao sam u uvodu, da je to jedan od odgovora na pitanje koje danas tražimo. Dakle, jesmo li danas izloženi hormonima u mesu, jesmo li izloženi pesticidima u voću i povrću, nego što je to možda bio slučaj prije 30, 40, 50 godina? Pa ono što je sigurno je da smo prije 30 ili 40 godina nešto više jeli hranu iz vlastitog uzgoja. Tada je puno više ljudi živjelo na selu, a ovi koji su živjeli u gradu su često imali blisku rodbinu koja živi na selu. Prije na selu gotovo svako domaćinstvo imalo životinje i voće i povrće koje je uzgajalo za vlastite potrebe, pa smo onda nekako imali percepciju da bolje kontroliramo ono što jedemo jer znamo čime smo nešto tretirali. Danas, naravno, većinu voća, povrća, mesa kupujemo sa polica trgovina i logično je da se pitamo čime je to tretirano, je li to stvarno dobro. E sada, možda će ovo zvučati paradoksalno, ali mi smo danas zakonski bolje zaštićeni nego prije 30 ili 40 godina ako gledamo ono što kupujemo u trgovinama. Recimo, prije 30-40 godina su na farmama na kojima su se uzgajale životinje koje su se koristile za proizvodnju mesa, životinje su tretirane hormonima zato što ti hormoni djeluju kao promotori rasta, odnosno potiču sintezu mišića, pa tako i povećavaju prinos, pa samim time povećavaju zaradu tim farmama. Međutim, ti hormoni na kraju završavaju u konačnom proizvodu, odnosno mesu, i mogu djelovati štetno na ljude koji konzumiraju. U prvom redu oni mogu djelovati kao endokrini disruptori, znači remete našu hormonalnu ravnotežu, ali tu su i druge neke toksične
toksični učinci. Iz toga Europska unija 2006. godine u potpunosti zabranila tretiranje životinja koji se koriste za proizvodnju mesa hormonima. Dakle, na području Europske unije svo meso koje kupujemo bi trebalo biti bez hormona. E, naravno, da li je to doista tako, da li tu postoji nešto malo ilegalno tržište, to bi možda bolje rekao neko od veterinara koji radi na monitoringu namirnica. Mm-hmm. Što se tiče antibiotika kojima se tretiraju životinje, odnosno pesticida kojima se tretiraju biljke, isto tako je dosta hormona, odnosno antibiotika i pesticida koji se koristili prije, recimo 80. ili 70. godina, danas zabranjeno. Ovi koji se koriste, to što je regulirano u kojoj količini se koriste, koliko često i kolika treba biti karenca kako bi ostaci tih proizvoda u ti supstanci u konačnom proizvodu bili što niži. Danas je zakonski određeno koliko je maksimalno dopuštena doza ostataka pesticida ili antibiotika i ona je puno niža nego što bi mogla biti doza koja bi eventualno uzrokovala nekakve štetne posljedice. Danas je to redovito monitorira i ta izvješća su javna i prema nekakvim izvješćima u stvari rezultati su dobri, malo je nesukladnih uzora. A kako su uzorci nesukladni, onda se povuku sa tržišta. Ono na što često nailazimo danas u trgovinama, kada biramo namirnice, kada biramo proizvode, je to na oznaka bio na pojedinim proizvodima. Ti proizvodi su u pravilu nešto skuplji od takozvanih regularnih proizvoda i namirnica, pa potrošači, odnosno mi automatski mislimo da je to zdravije i kvalitetnije. Je li to uistinu tako ili je to marketinški trik? Pa nije marketinški trik. Prvo bih htjela reći šta su bioproizvodi. Bioproizvodi su proizvodi koji moraju potpuno udovoljavati pravilima ekološke proizvodnje. A takva proizvodnja je proizvodnja koja ne samo da želimo dobiti kvalitetan proizvod, nego želimo kroz proizvodnju toga proizvoda maksimalno čuvati okoliš. Znači, to su nekakvi okolišno friendly proizvodi. I oni podliježu strogim pravilima da bi se dobio certifikat za ekološki proizvod. E sada, kada bi se usporedila nutritivna vrijednost ekološkog proizvoda i proizvoda koji dobijem konvencionalnom, znači ovom uobičajenom poljoprivredom, mi ne možemo sa sigurnošću reći da je, glede nutritivnog sastava, ekološki proizvod doista nutritivno vrijedniji nego proizvod iz konvencionalne poljoprivrede. Pritom mislim na ove nutrijente, vitamine, minerale ili slično. Što bi značilo da mi, jedući samo konvencionalne proizvode, možemo unijeti dovoljno vitamina i minerala. Međutim, ti ekološki proizvodi imaju dodanu vrijednost, a to je da smo sigurni da njima nećemo unijeti ni one minimalne količine nekih eventualno štetnih supstanci. I kupujući takve proizvode potičemo ekološku proizvodnju, samim time i očuvanje okoliša, pa onda posljedično djelujemo povoljno na naše zdravlje. Tako da s te strane ti proizvodi imaju tu dovoljnu vrijednost i ako ih možemo priuštiti, onda je bolje kupiti ekološki proizvod. Kako se mi danas uopće možemo pravilno informirati o prehrambenim proizvodima i njihovom utjecaju na naše tijelo? Evo, malo prije ste spomenuli što ne ide, odnosno te sve antibiotike koje su možda prije bili prisutni u hrani. Međutim, prosječan čovjek o tome ne zna ništa. Pa u svakom slučaju najbitnije se informirati putem ili vladinih stranica ili stranica ministarstva ili putem Agencije za poljoprivredu i hranu. Također, za sva pitanja koja su vezana za prehranu, uvijek je dobro pitati ljude sa formalnim obrazovanjem s područja nutricionizma. To su znači ljudi koji su završili sveučilišni studij na nekom od fakulteta koji ima smjer nutricionizma. Većina se ljudi informira putem internetskih stranica, nekakvih internet portala ili slično. I to je neizbježno. Međutim, ono što bih htjela naglasiti, ako već se informirano putem tih stranica, onda je dobro gledati ko je potpisao taj članak. Obično, ako je članak potpisan imenom i prezimenom i titulom, obično je, ajmo reći, vjerodostojniji nego nekakav članak koji nema nikakav potpis, koji je uglavnom copy-paste nekog stranog portala, pa onda tu dođe često do gluhih telefona i pogrešnog prijenosa informacije. Evo, kad ste to spomenuli, kako općenito gledate na tu praksu? Dakle, evo, bavite se nutricionizmom, imate formalno obrazovanje na tom području. Kako gledate na te savjete o prehrani koji su postali svakodnevni dio lifestyle
rubrika na našim internetskim portalima, društvenim mrežama. To su najčešće one vijesti koje su clickbaitovi, odnosno počinju ovo su 10 stvari koje biste trebali unositi, ovo su 10 stvari koje biste trebali izbjegavati u svojoj prehrani, ovo utječe na rak, ima kancerogeni učinak i tako dalje. Pa u pravilu nutricionizmu sve to što je previše senzacionalističko nije istinito. Znači, osnovni principi su nutricionizma su raznolikost, uravnoteženost i to znači da u pravilnoj prehrani mi možemo jesti apsolutno sve, samo je bitno biti umjeren u tome. Stvarali vam to možda probleme? Upravo takvi naslovi kad netko dođe kod vas, pa onda misli da zna više od vas jer je to pročitao hrpu članaka na internetu? Pa u pravilu ljudi koji dođu po savjet kod nutricionista žele i savjet od njega. Tako da ja do sada stvarno nisam imala neugodne iskustva i uvijek pacijentima pristupam ne na nadmen način i nastojim im logički objasniti zašto je nešto tako kako ja tvrdim, jer mislim kada se ljudima logički nešto objasni, da je ona veća vjerovatnost da će poslušati. Naravno, na meni da ja njima to objasnim, a da li će on to prihvatiti, to je njihova stvar. Ono što me još zanima, kako objašnjavate činjenicu da su neke namirnice prije bile smatrane nezdravima, a danas ih se preporuča? Recimo, možda najistaknuti primjer je svinjska mast, koja je prije bila onako dosta zanemarena u negativnom kontekstu, danas se uzima kao jedna zdrava namirnica koja ima nutritivne vrijednosti. Da, svinjska mast je takav jedan primjer. Ona je demonizirana negdje u drugoj polovici prošlog stoljeća kada je u Americi krenula ta epidemija pretilosti koja se danas proširila i na ostale zemlje razvijenog svijeta, pa sada govorimo o pandemiji pretilosti. Tada se vjerovalo da se mi debljamo u stvari jer jedemo previše masnoća, a paralelno s tim pretilošću se pojavila je ta hiperkolesterolemija, odnosno visok kolesterol u krvi, i vjerovalo se da je to posljedica toga što unosimo previše kolesterola prehranom, a poznato je da su kolesterolom bogate namirnice životinskog porijekla. U stvari, jedino u namirnicama životinskog porijekla imamo kolesterol. I onda je bilo popularno da je sve zero fat, bez masti, znači onda su ljudi počeli jesti puno ugljikohidrata. E onda se shvatilo da u stvari smo napravili još veći problem. Su ljudi uglavnom jeli puno ugljikohidrata koji su često bili i jednostavni i to je izazvalo još veće debljanje. I onda se shvatilo da u stvari nije toliko problem u masi nego jednostavnim šećerima. Osim toga, skužilo se također da kolesterol koji je unesen izvana ne utječe toliko na povišenje kolesterola koliko naš endogeni kolesterol koji ga sintetiziramo, a na njegovo povišenje najviše utječu te transmasne kiseline. Znači ne toliko zasićene kiseline koliko transmasne kiseline. U tom smislu je stavljen skinuta negativna stigma sa svinjske masti. Međutim, kako u nutricionizmu se voli raditi te nekakve senzacionalističke vijesti, kako jedno vrijeme svinjska mast bila zabranjena, kao su rekli, ok, sada nije toliko loše, ljudi su navali, sada je to super, sada možemo to samo jesti. Nije ni to dobro. Znači, svinjska mast može biti dio naše uravnotežene prehrane, posebice je zgodna, recimo, za pečenje. Međutim, ipak je to vrsta masnoće koja je bogata zasićenim masnim kiselinama koje ipak treba donekle ograničiti u prehrani i ne može nikako zamijeniti masno ulje koje je simbol mediteranske prehrane koja predstavlja zlatni standard u prehrani. Dakle, najbolje je maslinovo ulje kao podloga od svih ulja i masti. Evo, spomenuli smo svinjsku mast, imamo li još možda koju namirnicu koja je prije imala negativno značenje, danas ima pozitivno? Jaja. Jaja radi kolesterola, znači žumanjak je pun kolesterola i prvo je bila ona poslovica kao da svaki dan jedno jaje kao organizmu snagu daje, onda je radi toga kolesterola došao na negativan, došao u negativan kontekst, pa je bilo kao zabranjeno manje od jednog jajeta na tjedan. Danas se smatra da nema više ograničenja u jajetu. Naravno da to ne znači da možemo pojesti 5 jaja na dan, ali jaje je danas dio svakodnevne uravnotežene prehrane. Nemamo ograničenja, ono maksimalno jedno tjedno. Što biste generalno rekli o nekoj slici Hrvata, kako se oni hrane, o njihovim prehrambenim navikama? Istraživanja nam ne idu u priloge. Evo, prema posljednjem istraživanju, najdeblji smo narod u Europskoj uniji. Vi ste malo prije govorili kako bi naš tanjur trebao izgledati, koliko proteina, koliko ugljikohidrata. Imamo li možda neke informacije o nekoj generalnoj slici, osim ovog istraživanja koje sam naveo?
Da, nažalost ne znamo još uvijek zašto je to tako. Tu je više faktora. To je zasigurno zbog tog prelaska na zapadnjački način prehrane, općenito zapadnjački stil života koji ga karakterizira ta brza hrana i nedovoljno kretanja. I ono što je možda za Hrvate karakteristično, što možda nije za ostale Europljane, i stranci se često čude kad dođu kod nas, da imamo mi pekara na svakom koraku. Mi smo nekako nacija koja voli jesti pekarske proizvode. I tako kada smo u žurbi, obično se svrati u pekaru pa se tamo pojede nešto. I to ne bi bio problem da je to ponekad, ali to kako to radimo iz dana u dana, to su uglavnom nekakvi jednostavni ugljikohidrati koji su često bogati transmasnim kiselinama, onda to na kraju utječe na kalorijski suficit, na početku na debljanje. Tako da je to zasigurno jedan od razloga zbog kojega se Hrvati debljaju. Što je s djecom? U Hrvatskoj svako treće dijete ima problem s debljinom. Koje uzroke tu vidite? Pa također, slično kako god odrasli, taj prelazak na zapadnjački način prehrane. Međutim, ja bih rekla nekako, ako usporedimo djecu od prije 30-40 godina i djecu danas, možda je najveća razlika u tome što se djeca danas puno manje kreću. Recimo, prije dok smo mi bili mali, bili smo po cijeli dan vani, doslovno smo kući samo jeli i spavali. Danas djeca puno manje vremena provode vani, puno vremena provode pred ekranima i pritom je često i grickaju nešto, obično su to nekakve nezdrave grickalce, čipsi, to naravno se utječe na debljanje, ali utječe na druge probleme, ekranizam i još druge probleme koje nisu vezane za prehranu. Koje su još posljedice, osim naravno na fizičko zdravlje, sigurno i na psihofizičko i na psihičko zdravlje? Pa evo, kako sam spomenula, već u zadnje vrijeme se spominje taj ekranizam koji djeca imaju jer često gledaju televiziju i to često može uzrokovati odgodu u govoru. Primjetan je danas porast televizijskih formata o kuhanju. Kakav je vaš stav prema tome? Mislite li da pozitivno utječe na ljude u smislu da bolje ljudi upoznaju namirnice, njihove hranjive vrijednosti, ali isto tako i da češće kuhaju sami kod kuće? Pa ja moram priznati da ja ne gledam te televizijske emisije jer jednostavno nemam vremena za to. Ali svakako ako bilo koja televizijska emisija potiče ljude za kuhanje ili upoznavanje nekih namirnica koje možda nisu bile toliko česte na našem tanjuru kao što su recimo proso, zobene, pahuljice ili slično, svakako je onda pozitivno da imamo takve televizijske emisije. Kako uopće u obitelji njegovati zdrave prehrambene navike? Imate li možda kakav savjet za roditelje? Pa danas je roditeljima uglavnom problem taj nedostatak vremena. I tu jedini, mislim, danas je normalno da ne možemo svaki dan otići na plac, svaki dan rezati po sat vremena povrće ili slično, ali možemo dobro isplaniranim tjednom šta će se koji dan kuhati, unaprijed kupnjom namirnica, dosta toga sebi olakšati. Osim toga, danas imamo dosta i tog smrznutog povrća koje je ok namirnica, smrznuta riba ili slično. To su namirnice koje možemo namirnice kojih jelo možemo pripremiti vrlo brzo. Recimo, ne znam, na maslinovom ulju staviti file smrznutog lososa, uz to na maslinovom ulju malo popirati smrznutog povrća. To je nekakav nutritivno ok obrok, a zatim vam možda 20 minuta pripreme. Vrtići i škole, kako biste ocijenili prehranu tamo? Postoji li netko tko je zadužen za osmišljavanje jelovnika i što je s nekom generalnom slikom kvalitete namirnice? Da, ako što se tiče vrtića škola, postoje standardni prehrane za vrtiće i nacionalne smjernice za prehranu djece u školama. Danas moram reći da se rade veliki pomaci u prehrani djece, prvenstveno vrtićke djece. A vrtići jesu možda najzgodniji za uvođenje tih nekakvih zdravih jelovnika, zato što su to djeca, pogotovo jasličke skupine, koja tek usvajaju svoje prehrambene navike i kulturu jedenja. Oni često još uvijek nemaju svijest o tome što točno vole i što ne vole i nekakvo uvođenje zdravih namirnica, zdravih obroka koje možda ne jedu doma u vrtiću, tako nekakvom okruženju koje nima normalno okruženje uz afirmine koje to podržavajuće, lakše prihvatiti. U tom smislu danas bih rekla da su jelovnice u vrtićima uglavnom ok. Naravno da tu uvijek ima mjesta za pomake, ali generalno su puno bolje nego prije 10, 15, 20 godina.
Što se tiče škola, tu je stanje puno lošije. Međutim, u novije vrijeme škole rade na polagano na uvođenju zdravih jelovnika. Pa evo ove godine imamo, smo svjedoci toga da su prvi put sva djeca u Hrvatskoj, da im je vlada osigurala doručak koji uključuje voće i serviranje mlijeka, što je dobro. Kod škola problem predstavlja i to što dosta škola nema kuhinju. Ako ima kuhinju, ta kuhinja ima ograničen kapacitet, a posebice ograničen kapacitet blagovaonice. Tako da nisu sve škole ni zbog tehničkih razloga trenutačno mogućnost osigurati djeci topli obrok. Međutim, koliko imam informacije, vidim da se radi na tom i da se prošire i kuhinje, da se bolje opreme, da se opreme blagovaonice. Tako da vjerujem da će tu biti pomaka i u školskim jelovnicima. Što je s bolničkom prehranom? Ja sam vas na početku predstavio, osim što ste magistra nutricionizma, vi ste rukovoditeljica službe bolničke prehrane u dječjoj bolnici Srebrnjak. Rekao bih da je loša hrana u bolnici na nekoj razini stereotipa, međutim i tamo postoji određeni standard. Da, često se kad se spominje hrana u bolnicama, uglavnom se spominje da je to loša hrana. Međutim, ja moram reći da se u posljednje vrijeme, zadnjih nekoliko godina, tu ipak ima dosta pomaka. Recimo, ovi natpisi u novinama što se često izlaze te nekakve slike, to su obično više izuzeci nego pravilo. Mislim da je hrana u bolnicama puno bolja nego što je to predstavljeno nekada u medijima, ali naravno tu ima uvijek pomaka i da na tome trebamo raditi. E sada, ono što bi ja također htjela istaknuti kao problem prehrane u dječjim bolnicama, jer radim u dječjoj bolnici. Uvela sam dosta namirnica i dosta obroka koje možemo smatrati pravilnim obrocima. Mnoge od njih su baš ti obroci koji se preporučuju nacionalnim smjernicama prehrane za prehranu učenika u školama ili vrtićima. Međutim, djeca, ako to nisu navikla jesti u školama ili vrtićima ili doma, neće to pojesti u bolnici. Pogotovo jer oni dođu u bolnicu 2-3 dana ili 5 dana. Bolnica je nešto što je za njih stres. On je njihovo prirodno okruženje. Mislim da bolnica nije mjesto gdje oni mogu mijenjati svoje životne navike. Savjetom nutricionista da doma mijenjaju životne navike, to da. Ali u bolnici baš da će oni prihvatiti neka jela u tim stresnim uvjetima koja inače ne idu, teško. Međutim, ako se pomiče prema boljem prehrana doma. Ako pomičemo prema boljem prehranu u vrtićima i školama, tada će im onda i ta nekakva pozitivni pomaci u bolnici isto biti familijarniji, pa će onda lakše prihvatiti te promjene. Onda ćemo i mi u bolnici moći možda lakše nekakve pozitivne pomake raditi. Završili ste bili jedan projekt, dakle 31.12. ako se ne vjerujem, nešto smo razgovarali prije emisije, prošle godine, o čemu je riječ, koliko je trajao projekt i koji su neki njegovi ciljevi? Bila je riječ o projektu u kojima se htjela informatizirati prehrana u vrtićima sa naglasom na djecu s alergijama. Naime, iako su napravljeni veliki pomaci u prehrani djece u vrtićima, pritome se najviše misli na djecu koja mogu jesti sve, djeca koja imaju alergije su još uvijek dosta zakinuta jer nema u stvari u vrtićima stručno osoblje koje može napraviti kvalitetne zamjene. Tako da jedan od glavnih ciljeva projekta bio u stvari da napravimo kvalitetne prehrane, kvalitetne zamjenske jelovnike za djecu s alergijima na hranu. Ajde samo da se malo vratim na ono informiranje uopće o namirnicama i o hrani i o nutritivnim vrijednostima. Htio bi se malo dotaknuti deklaracija na proizvodu. Ima li tu prostora možda za malverzacije kada je riječ o sadržaju deklaracije ili trgovci, odnosno oni koji su proizveli tu namirnicu imaju obvezu biti transparentni, ali onda je naš problem jer mi ne čitamo s razumijevanjem. Da, trgovci imaju obvezu biti transparentni i ono što je dobro, što je u posljednje godine na snazi pravilnik u kojemu se osam najčešćih alergena mora deklarirati istaknuti slovima. Recimo, svi mi kada gledamo deklaracije, ako vidimo da proizvod sadrži mlijeko ili jaja, to uvijek napisano istaknuti slovima. Ono što je proizvoljna oznaka i oznaka može sadržavati. To znači da taj proizvod u stvari ne sadrži, na primjer, mlijeko ili jaja, ali se nalazi, proizvodi se na proizvodnoj trakci ili u proizvodnom pogonu gdje se proizvodi nekakve proizvode koji sadrže mlijeko i jaja, pa može biti eventualno kontaminirano navedenim alergenima. Međutim,
Ako na proizvodu nije to navedeno, to isto ne znači da taj proizvod ne sadrži mlijeko ili jaja, jer to u stvari proizvoljna oznaka i stvari politike proizvođača, da li želi staviti tu oznaku, može sadržavati ili ne želi. E, sad ste mi dali još jednu temu. Što je s onim natpisima rok trajanja i najbolje upotrijebiti do? Tu isto postoji razlika. Da, razlika postoji. Rok trajanja, kada piše rok trajanja do tog i tog datuma, to znači da je proizvod, da oni garantiraju da je proizvod zdravstveno ispravan ako se čuva uvjetima kako je stavio proizvođač do tog datuma. Ako piše najbolje upotrebiti do, to znači da proizvođač garantira da su sva organoleptična svojstva toga proizvoda vrijede do toga datuma. Nakon tog datuma proizvod vjerovatno je uvijek zdravstveno ispravan, ali ne mogu garantirati da su ta organoleptička svojstva onaka kako bi trebala biti. Tako da kada piše na proizvodu najbolje upotrijebiti do, a istekao je tipa koji, ne znam, dan, dva, ne znači da moramo taj proizvod odmah baciti. Mm-hmm. Taj proizvod je vjerojatno još uvijek zdravstveno ispravan. Pri kraju smo razgovora, došli smo do kraja. Za kraj samo me zanima vaša neka vizija budućnosti nutricionizma. Je li ona svjetla? Kako je vi vidite? Pa evo, kako što sam rekla na početku, prehrana je danas jedan od glavnih preventivnih čimbenika za razvoj različitih bolesti koji su danas vodeći uzrok smrtnosti u svijetu. Tako da mislim da, s obzirom da se daje sve više značaja preventivi, prehrana je sigurno jedan od tih glavnih preventivnih strategija za razvoj bolesti. Interes stanovništva, građana uopće za nutricionistički savjet je u porastu ili kako biste ga vi cijenili? Pa da, rekla bi da jest u porastu. Hvala vam, tu ćemo stati. Gospođo Miletić-Gospić, hvala vam što ste bili gošća Izdvojenog. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Ostanite uz pregled dana koji slijedi. Ostanite uz program Laudato televizije. Sutra u Izdvojenom s vama je kolegica Tanja Maleš. Laka vam noć. U nedjelju 12. svibnja Papa Franjo je u 12 sati s prozora svoje radne sobe u Vatikanskoj apostolskoj palači izmolio Kraljice neba s 20.000 vjernika okupljenih na trgu Svetoga Petra. Isusov povratak ocu ne pokazuje nam se kao odjeljivanje od nas, nego prije kao prethođenje na putu prema cilju. A mi, crkva, upravo smo kao tijelo koje Isus, koji je uzašao na nebo, kao na užetu vuče sa sobom. On je taj koji nam svojom riječju i milošću sakramenata objavljuje i priopćava ljepotu domovine prema kojoj koračamo. Korak po korak, stepenica po stepenica, Isus nam pokazuje put. Papa je upitao, koji su to koraci koje valja poduzeti? U evanđelju se kaže, navještati evanđelje, krštavati, istjerivati zloduhe, uzimati zmije, ozdravljati bolesne, jednom riječju činiti dijela ljubavi, davati život, donositi nadu, čuvati se svake zlobe i podlosti, na zlo odgovarati dobrotom, iskazivati blizinu onima koji pate. I što više tako činimo, to više dopuštamo da nas preobrazi njegov duh, to više slijedimo njegov primjer, pa i više od toga. Kao u planini, osjećamo kako zrak oko nas postaje svjetliji i čišći, horizont širok, a cilj blizu. Riječi i geste postaju dobre, um i srce se šire i dišu. Možemo se dakle zapitati, je li u meni živa želja za Bogom, za njegovom beskrajnom ljubavlju, za njegovim životom koji je život vječni, ili sam zemljan i čvrsto vezan za prolazne stvari, za novac, za uspjehe, za užitke? I da li me moja želja za nebom izolira, zatvara ili me navodi da volim svoju braću velikom i nesebičnom dušom, da ih doživljavam kao suputnike na putu prema raju? Sveti Otac zazvao je nebesku majku Mariju, onu koja je već stigla do cilja, da nam pomogne zajedno s radošću koračati prema nebeskoj slavi. U pozdravima nakon molitve Kraljice neba, Papa se ponovno spomenuo svih koji pate zbog sukoba te pozvao na molitvu za mir na svim sukobljenim stranama, od Palestine, Izraela, Ukrajine do Mjanmara. Blagdan blaženog Ivana Merca svečano je proslavljen u privremenom bogoslužnom prostoru pored Bazilike Srca Isusova u Palmotićevoj ulici u Zagrebu, gdje se nalazi i blaženikov grob. Misno slavlje predstavio je monsignor Giorgio Lingva, apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj uz koncelebraciju Otaca Isusovaca. Gdje nema tebe, Bože, tamo nema ni radosti, misao je blaženog Ivana, za koju je nunci Lingva kazao kako je jedna od njegovih najznačajnijih. Za Ivana Merca, dakle, radost je samo tamo gdje je Bog i bit će potpuna i vječna kada ćemo vječno ga gledati licem u lice. Život je, s druge strane, citiram,
kratka i teška kušnja i tko je nadvlada stupa u život pun sjaja i boja. Iskustvo žalosti, odnosno boli, koje kao vojnik proživljava izbliza gledajući strahote Prvoga svjetskog rata, potiče ga na razmišljanje i spoznaju gdje se nalazi radost. U dnevniku kojeg je čak i na bojnom polju vodio, opisuje kako je svojim očima vidio strahote rata i smrti suboraca. To tragično iskustvo učvrstilo je u njemu ideju da je kršćanska vjera jedina, koja nadilazi sve zlo koje je vidio i doživio, istaknuo je Nunci Lingua. U njemu se rađa sigurnost da možemo, čak i u žalosti, živjeti, ali žalost se će naša okrenuti u radost. On shvaća kako radost koju Krist daje nije u tome da mnogo posjedujemo, već u tome da mnogo dajemo. Nije u velikoj moći, već u velikom služenju. Radost je plod iz ljubavi prema bližnjemu. Iskustvo rata otvorilo mu je oči glede isprasnosti svega, te se pita što koristi čovjeku ako dobije sav svijet, a izgubi samoga sebe i propadne. U jednom trenutku napisao je svome ocu iznenađujuću rečenicu, a odnosi se na to kako je zahvalan što je sudjelovao u ratu. U ratu je shvatio da sve prolazi, a samo jedno ostaje, Bog. Shvaća da život nije uživanje, nego žrtva, i da je potrebno boriti se za istinu. Jedina borba koja se isplati je ona za istinu, a istina je Bog, piše Merc, a zatim zaključuje: ovaj život je samo kratka priprema za vječnost. Želim ponovno postati slobodan. U mržniji rata nema slobode. On želi slobodu kako bismo već ovdje na zemlji mogli doživjeti nagovještaj radosti neba. Postulator kauze za proglašenje svetim Ivana Merca, pater Božidar Nađi, uručuje nunciju poklon, blaženikovu sliku i drugo izdanje Zlatne knjige, koju je Merc napisao prije točno 100 godina, namijenjenu za formaciju katoličke mladeži. Također, izmoljena je molitva za proglašenje svetim, a vjernici su imali prilike častiti njegove relikvije. Konferencija o liderstvu slijedi svoj poziv u organizaciji neprofitne udruge Centar Ignacije i drugih tvrtki partnera. U Zagrebu je okupila 400-tinjak sudionika. Na pozornici se izmijenilo 11 istaknutih govornika iz svijeta gospodarstva, sporta, novinarstva, znanosti i crkve, koji su otvorili razne teme vezane uz leadership, kršćanski, osobni i poslovni razvoj. Glavni govornik konferencije bio je Zlatko Dalić, izbornik hrvatske nogometne reprezentacije, koji je progovorio o svojoj karijeri i putu do uspjeha, te dao nekoliko korisnih savjeta za buduće lidere. Pa mene je bio samo strah kako će me primiti igrači. To su velike svjetske zvijezde, igrači Reala, Barcelone, Intera, Juventusa. Dolazi netko ko je no name, ko nema neko veliko trenersko ime, ko nema neku veliku igračku karijeru. Naime, 8 godina u Hrvatskoj, nadamnom veliki upitnik, i bilo me strah kako će me primiti i kako ću ja doći do njih. I to je bio moj najveći strah i jedna moja nekakva dilema, strah je bio u tom smjeru. Ali definitivno to su ljudi koje ste preuzeli, koji, sam si rekao, imaju karijere, imaju debele račune, teško ih je fascinirati. Kako ih motivirati da izvuku onaj maksimum od sebe i bore se za Hrvatsku? Je li tu bilo nekog tajnog recepta za njihovu motivaciju, ali i stvaranju nekog autoriteta? Kako im se nametnuti i unijeti nekakvu disciplinu? Pa bio je veliki upitnik kod njih tko sam ja i što ja mogu napraviti. I oni su zaista željni nekoga vođe, izbornika koji će njih usmjeriti u pravome smjeru. Vrhunske kvalitete, vrhunski igrači. I oni kad su osjetili da ja imam neku kvalitetu, da ih mogu voditi, da uz mene mogu biti bolji, da uz mene mogu napraviti jedan rezultat, da mogu biti konkurentni, oni su mene prihvatili na taj način. Dakle, ja sam došao kao
čovjek koji nisam imao neku veliku karijeru i ja sam bio svjestan da ja svoj autoritet ne mogu graditi na neki krivi način, nego na znanje i da im dam podršku i vjeru da oni mogu to biti, da mogu to napraviti i da ja imam ipak kvalitete koje mogu njih učiniti još boljima. Molim vas jedan kratki savjet za buduće lidere. Kad imate svoj tim, svoju grupu ljudi, nemojte se odnositi prema svakome drugačije. Mislim da oni moraju biti svi svjesni vaše empatije, da ste vi prema svima isti, pogotovo u nekom javnom prostoru. Ja kad sam postao izbornik, imao sam na popisu 25-26 igrača i ja sam sve te igrače nazvao, porazgovarao, obišao, otišao kod njih u klub, predstavio se, predstavio svoju viziju, svoju ideju, rekao da mi je svaki od njih važan, bitan. I onda je krenula ta komunikacija među njima. Joj, zvao me izbornik, posjetio me izbornik, bio je izbornik kod mene, bio je kod mene i oni su shvatili da su oni svi isti. Dakle, morate biti prema svojim ljudima, prema svima isti. Empatija, da oni vas, vidite da ste njih prihvatili i nije problem pitati kako si, kako ti obitelj, kako ti ovo, kako ti ono i dati pažnju tom čovjeku. Jer svaki čovjek, ja osobno i svi vi želite neku pažnju. Želite jedan lijepu riječ, lijepi osmijeh, pozdrav i na taj način treba ljudima prići. Dati im puni respekt, puno poštovanje i dobijete ga natrag. I na taj način treba vladati, treba razgovarati i ne treba biti onaj klasičan šef, galamit, vikat. Treba biti čovjek prema svima i tako se odnositi. Svoje misli o leadershipu i razvoju s okupljenima je podijelio i monsignor Giorgio Lingva, apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj. Zamoljen sam da kažem nešto o Isusovom liderstvu. Možda nam ništa kao razmatranje njegova liderstva ne može pomoći u razumijevanju njegova razmišljanja i obrnuto. Isus, kao što svi znamo, nije ostavio nikakav pisani tekst, nikakvo sustavno razmišljanje, nikakvu crvenu knjižicu ili manifest. Jedini put kada evanđelja kažu da je nešto napisao, učinio je to na tlu, pod pjesku. To mi se ne čini beznačajnim. Mislim da bi nas trebalo potaknuti na razmišljanje. Ispovjedamo da je sam Isus riječ. Riječ je tijelom postala. Logos, odnosno poruka, je on sam i priopćava je svojim životom. Govori i piše primjerom. Nisu mu potrebni papir i tinta. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih, kaže u 13. poglavlju Evanđelja po Ivanu, u kojemu čitamo: kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im: razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Inicijator održavanja konferencije o liderstvu je pater Tvrtko Barun, osnivač i voditelj Centra Ignacije i Akademije za kršćansko vodstvo. Centar Ignacije kroz svoju Akademiju za kršćansko vodstvo organizira ovu konferenciju Slijedi svoj poziv, kako bi okupio ljude koji su kompetentni u svom osobnom, profesionalnom, poslovnom životu da podijele svoje iskustvo i znanje, da nas potaknu na promišljanje, da bi na kraju krajeva svatko od nas, svih nas sudionika, promislio o svom životu i eventualno bio nadahnut da u svojoj okolini bude lider, u svojoj obitelji, u svojoj zajednici, kolektivu, poslu, stranci, udruzi i župi, gdje god da jesmo, da kao lideri preuzmemo tu odgovornost i napravimo korak dalje. Imamo oko sebe puno lidera. Postoje oni koji su istaknutiji, koji imaju možda malo više iskustva i znanja. Evo, lijepo je što su oni velikodušni da podijele to iskustvo. Na svakome od nas je da nauči nešto i da to iskoristi.
Ovdje su govornici iz različitih dimenzija društva, sporta, kulture, znanosti, crkve, medija, da, evo, da tu temu liderstva prođemo iz različitih perspektiva, da svatko prepozna sebe tamo gdje mu više odgovara, da svatko osjeti se nadahnut tamo gdje ga svrbi i gdje može doprinijeti za opće dobro. Na ovoj konferenciji sudjeluje 10 naših ljudi iz Udruge Hrvatska za život, jer nam je želja učiti, želja nam je razvijati se i onda implementirati naučeno u svoj svakodnevni rad. Tako da smo to već puno toga primili. Jako mi je drago da sam danas mogla biti dio ove konferencije, jer mislim da je liderstvo zapravo jako važna tema za nas katolike i korisno nam je, jer moramo i sami sebe voditi ono u svom životu, a i voditi ono kaj nam je povjereno. I mogla sam tu čuti puno važnih i korisnih stvari u kojima sam i sama promišljala. Evo, to sam dobila onda potvrdu od ljudi koji to konkretno i žive. Prvenstveno ono što su naglasili da je liderstvo prije svega žrtva i umiranje sebi. I da zapravo tek dok umremo sebi, dok se damo potpuno za druge, dok ljubimo druge, onda možemo ostvariti i cilj kojem težimo. Glavni ciljevi programa Akademije za kršćansko vodstvo su edukacija i promicanje vodstva među kršćanskim zajednicama, te formacija mladih vođa kako bi bili spremni za izazove reformi i obnove svijeta i crkve. U sklopu programa Centar Ignacije organizira edukacije o kršćanskom vodstvu koje predvode hrvatski i inozemni stručnjaci, javne tribine s ciljem promoviranja istaknutih pojedinaca koji svojim radom žive kršćanske vrijednosti i vodstvo, te brojne jednodnevne radionice za razvoj specifičnih vještina vodstva.